Glava 47. Potom odvede me opet k vratima od doma i gle, voda izlažaše ispod praga od doma k istoku, jer lice domu bješe prema istoku. I voda tecijaše dolje, s desne strane doma, s južne strane oltara. Potom me izvede vratima sjevernim i provede me okolo spoljašnjim putem k spoljašnjim vratima, putem koji gleda na istok i gle, voda tecijaše s desne strane. I kad čovjek iziđe na istok s mjerom u ruci, izmjeri 1000 lakata i prevede me preko vode, a voda bješe do gležanja. Potom izmjeri 10000 lakata i prevede me preko vode, a voda bješe do koljena. Opet izmjeri 1000 lakata i prevede me, a voda bješe do pojasa. I opet izmjeri 1000 lakata i posta rijeka, koje ne mogoh prijeći, jer voda ustade da trebaše plivati. Posta rijeka koja se ne može pregaziti. Tada mi reče, vidjeli sine čovječi, i odvede me i povrati me na brijeg rijeci. A kad se vratih, gle, po brijegu rijeci vrlo mnogo drva otud i odovud, i reče mi, ova voda teče u Galileju prvu, i spušta se u polje i utječe u more, i kad dođe u more, njegova će voda postati zdrava. I sve životinje što se miču kuda god dođu ove rijeke, bit će žive i bit će veliko mnoštvo riba, jer kad dođe ova voda onamo, druga će postati zdrava i sve će biti živo gdje ova rijeka dođe. I ribari će stajati kraj njega od Engada do Engalima i razapinjati mreže. I bit će riba svakojakih vrlo mnogo kao u velikom moru. I bare njegove i glibovi neće biti zdravi, nego će ostati slani. A kraj rijeke po brijegu otut i odovut rašće drveta svakojaka rodna, kojima lišće neće opadati, niti će roda na njima nestajati. Svakoga će mjeseca rađati nov rod, jer joj voda teče iz svetinje. Zato će rod njihov biti za jelo i lišće njihovo za lijek. Ovako veli Gospod, Gospod. Ovo su međe u kojima ćete naslijediti zemlju po 12 plemena Izraelovih, Josipu 2 dijela. Naslijedit ćete kako jedan tako drugi, za koju podigoh ruku svoju da ću je dati ocima vašim, i pripašće vam ta zemlja u nasljedstvo. Ovo je dakle međa zemlji. Na sjevernoj strani, od velikoga mora, na Hetalon, kako se ide za Sedadu. Emat, Berota, Sabarim, koji je između međe Damaštanske i međe Ematske, a Saratihon, koji je na međi Avranskoj. Tako će biti međe od mora Asarenom, međa Damaštanska i sjeverna strana na sjever, i međa Ematska, to je sjeverna strana. A istočnu stranu izmjerite od Avrana i od Damaska i od Galada i od zemlje Izraelove na Jordan. Od te međe do mora istočnoga, i to je istočna strana. A južna strana prema jugu, od Tamara do vode Meribe u Kadesu, duž potoka do velikoga mora. I to je južna strana prema jugu. A zapadna će strana biti veliko more. Od te međe do prema ulasku u Emat, to je zapadna strana. I razdijelite tu zemlju Međuse po plemenima Izraelovim. A razdijelite u nasljedstvo Međuse i među inostrance koji se bave Međuvama, koji bi izrodili sinove Međuvama, i oni neka su vam kao domorodac među sinovima Izraelovim. S vama neka dobiju nasljedstvo među plemenima Izraelovim. I u kom se plemenu inostranac bavi, u onom mu podajte nasljedstvo, govori Gospod, Gospod.